Evo, hvala lijepo kolegi Rudežu, hvala vam što ste došli. Neću ja puno govoriti, djela govore više od riječi. Ovo smo trebali možda napraviti prije. Vas 20 danas ćete dobiti ključeve. To je za vas jako puno. U krizno recesijsko vrijeme je to dosta i za grad Zagreb. Međutim, ono što je za vas, to je puno više. Ja vam se divim na vašem dostojanstvu i na vašem strpljenju. Ako bude sve kako Bog da, i ako bude sreće i više pameti s naše strane, mi ćemo za najkasnije 2,5-3 mjeseca podijeliti 200 stanova još ljudima koji su u potrebi. Budite sigurni. Jer moji bajni prijatelji nisu uspjeli 600 stanova u Jelkovcu i Sopnici niti prodati, niti iznajmiti zadnje 4 godine. A od tih 600 stanova ćemo za 2,5-3 mjeseca 200 izdvojiti za ljude u potrebi. Zato nam treba još vremena 2,5-3 mjeseca. Uvjeren sam vam da ćemo to izvršiti. Prije 4 godine u Jelkovcu i Sopnici sam podijelio 900 ključeva. Prvi put u povijesti 900 ključeva ljudima u potrebi. To ćemo učiniti za 3 mjeseca i za 200 ljudi ljudima u potrebi. Kako reče, podsjetio me kolega Rudež, jedan od najvećih hrvatski ljudi, Andrija Štampar, otac javnog zdravlja, on je rekao da njegov problem nisu bogati i oni koji imaju, jer oni se liječe bilo gdje. Mogu se liječiti bilo gdje. Njegov fokus je bio usmjeren, njegov život je bio usmjeren, njegovo strpljenje je bilo usmjereno na one koji nemaju. I zato je ustanovio javno zdravlje. Znači, nije briga za one koji imaju, oni se snađu, oni imaju, oni se liječe tamo gdje hoće, a oni koji nemaju, za njih treba osigurati minimalni zdravstveni standard. Tako i za vas. Da ste imali, vi ne bi danas ovdje bili. Nemate, jer utakmici rada kapitala nađu se uvijek oni koji su na dnu. Toga će biti u svakom sustavu, ima, je i bit će i budući. Bez obzira koliko dizali gospodarski standard grada Zagreba. Hvala vam još jednom od srca na strpljenju i pozivam sad moje kolegice i kolege, gospođu Višnju Fortunu, načelnicu, pročelnicu Ureda za socijalnu skrb i osobe sa invaliditetom i moju zamjenicu Jelenu Pavličiću-Kičević i gospodina Kiselicu, šefa Ureda za imovinsko pravne stvari, da vam podijelimo ključeve i da sustegnete suze od sreće, da budete sretni i da idete sa ključevima u svoje stanove i konačno da imate svoj kakav takav krov nad glavom. Hvala vam još jednom od srca. Evo, to je gradonačelnikova uskrsna čestitka. Ima u današnjem danu još jedna lijepa svečanost. Broj dobitnika je 21. To je prvi dan, dakle proljeća, pa nadamo se da će i vama, dragi sugrađani, ovo proljeće i naredne godine biti ljepše. Ja ću čitati redom imena, a vi ćete prilaziti pa će vam biti uručena rješenja. Prvo je Pejica Dijana.